Onda kad je on otišao gore, on je poslao nazad isti ogrtač u koji je on bio ogrnut Svetog Duha na crkvu. Ne znam da li ste ikad gledali simbole u pismu na ovaj način sjene u Starom Zavjetu, ali lijepo je vidjeti to. Jednom kad vidite ove stvari, pismo će vam se otvoriti i imat će puno dublje značenje. Pitanja i odgovori proroku Božjemu u 64. godini. Kad je čovjek stvoren na sliku Božju, to je postanak 1.26 i 27, ta slika je bio ta forma logosa o kojoj smo govorili prethodno. I onda se Bog spustio na sliku čovjeka, to je bilo kad je Isus, kad je Bog ušao u čovjeka Isusa, u šator Isusa, da otkupi čovjeka, to je približilo čovjeka i Boga. Nebo i zemlja su se zagrlili i poljubili jedno drugo, Bog i čovjek su se zagrlili kao očinstvo i sinoso, kada je Logos postao tijelo i nastanio se među nama. Isus je rekao, ja sam došao od Boga i vraćam se Bogu, je li to točno? Nakon njegove smrti, sahrane, uskrsnuća i uzašća, kad je tijelo uzdignuto da sjedi s desna Bogu, dakle ne mislim da Bog ima desnu stranu, Bog je duh, ali s desna znači u snazi i autoritetu Boga, da se po tom imenu nazove sve na nebesima i da mu se podloži. Nastavljamo dalje. Sve na zemlji je nazvano po njemu i podloženo njemu imenu iznad svakog imena Isus Krist. Dakle, ovaj je Logos koji je bio u njemu, koji je bio Duh Božji, pomazanje, kroz posvećujuću milost Božju doveo mnoge sinove Bogu koji su pomazani istim Logosom. Shvaćate li to? Bog, Logos, razdjeljuje sebe u ljude, Bog, ne u jednoj osobi, on je u svojoj univerzalnoj crkvi. Zato Isus kaže, činit ćete djela koja činim ja također i više. Međutim, znam da King James kaže veća, ali ispravan prijevod tu je činit ćete više od ovoga. Bog je bio upakiran i omeđen u jednom čovjeku Isusu Kristu, ali on je sada upakiran i omeđen u cijeloj univerzalnoj crkvi živog Boga. O prijatelji, kad bi samo crkva shvatila što je ona na zemlji kao manifestacija Boga. Mi vidimo da nakon što je Isus poslao svog ogrtač, krštenje Svetim Duhom na dan Pentekosta, mi nalazimo da taj isti Logos je bio u apostolima i kaže da su oni bili nepismeni, neuki ljudi, ali kad su ih gledali, znali su da su bili s Isusom jer su vidjeli taj isti život i tu istu nadprirodnu službu koja je bila u Isusu da sad živi u knjizi djela. Ali taj isti Logosov život je Bog stavio u formi riječi i upravo ovdje u Bibliji, u tiskanoj formi, je potencijal za taj isti život. Isus je rekao, riječi koje vam ja govorim, one su duh i one su život. Tako kad Bog oživi svoju riječ vama, s time dolazi život. Kad vi slušate propovjedanje riječi, ako je to čisto, s time dolazi život. Kad vi čitate riječ Božju i dobijete pomazanje nje, s time dolazi život i vi ćete vidjeti da je to sila koja mijenja. Satana ima silu deformacije, ali Bog ima silu transformacije. Sada smo došli do crkvenih doba sada i ona su predstavljena u otkrivenju prvo poglavlje 7 crkava Azije, predstavljeno je u prvom poglavlju kao 7 zlatnih svjećnjaka, tako koristit ćemo simbole koje Biblija koristi što predstavlja 7 crkava, 7 poganskih crkava u otkrivenju drugo i treće poglavlje što predstavlja pogansku eru, to su sve poganske crkve, crkve Azije. Tako mi još uvijek govorimo o Logosu, vidite ovdje na slici, iz nevidljivog je Boga došao Logos, što mi vidimo da je Krist, pomazanje, tako mi još uvijek pratimo to isto pomazanje o kojem smo govorili malo prije. Ovdje su znači crkvena doba, pogledajmo sad crkvena doba i pogledajmo ovaj Logosov život. Ovdje je on bio sin čovječi Židovima, to je bio taj Logosov život. Isus sebe naziva sinom čovječijem, tako riječ postala tijelom, se materializirala i pokazala u svojoj punini Židovima, ali on sebe nije zvao sinom čovječijem kroz crkvena doba, već se zove sinom Božijim, jer Bog je duh, tako on je došao u formi Svetog Duha. I onda je on obećao u Luki 17.30 da će na kraju doba on biti objavljen kao sin čovječiji. U mileniju on će biti sin Davidov.
Tako ovaj isti život koji je išao kroz doba, pogledajte što se ovdje događa. Želim prikazati simbole boja duge. Biblija govori o sedam duhova Božjih. To je pomazanje na sedam crkava ili na sedam glasnika crkvenih doba. A Bog je svjetlo. I kad vi pustite svjetlo kroz trostruku prizmu, ono se lomi u dugu sa sedam boja. I to je upravo ono što je Božja sila napravila, pomazanje na Kristu. On je prošao kroz tri službe, Oca, Sina i Svetog Duha i razlomio je tu silu u dugu od sedam boja. Tako Krist u svakom dobu, mi smo primijetili, u prvom dobu mi ovo koristimo kao sliku. Boja je crvena, sljedeće pomazanje na sljedećem glasnikom je sljedećem glasnikom, tako to je porcija Krista manifestirana na svakom glasniku crkvenog doba, kroz sedam crkvenih doba, ali dano je obećanje da će na kraju doba doći objavljivanje Sina Čovječega, a za to je potrebna punina, radi toga dolazi poruka na zemlju u to vrijeme koja će otvoriti sedam pečata, otkriti Bibliju i onda sve istine prijašnjih doba će biti skupljene u jednu konačnu manifestaciju na zemlji koja će pokazati otkrivanje Sina Čovječega. Ne želim vas šokirati, prijatelji, ali to se već dogodilo. Ovo nije Isus Krist da će doći na zemlju kao što smo uvijek bili učeni u ovo vrijeme. To nije to, već ovo objavljivanje Sina Čovječeg, Luka 17.30, što se već dogodilo. I mi to možemo podijeliti s vama ako nas pitate ili ako nastavite pratiti emisije, mi ćemo to sve više pokazivati. Želim se malo vratiti sada da vidite što se dogodilo, da ponovimo. Ovdje je Isus na križu i onda u Ivanu 12.24 kaže, zaista kaže vam, ako pšenično zrno pavši na zemlju ne umre, ostaje samo. Ako li umre, donosi obilat rod. Mi smo u dijelu Sjedinjenih Država, tudi mi živimo, ovo je područje žita, pšenice i soje, i tako da svako zrno koje farmer stavi u zemlju u vrijeme žetve, to se zrno umnoži i duplicira mnogostruko. Tako Isus predstavlja na križu to sjeme punine riječi koje je trebalo ići u zemlju. Tako kad je on umro, to malo sjeme je otišlo u zemlju. I mi ćemo sada preskočiti u vremenu da ne objašnjavamo što se događalo u ranoj crkvi, nego doći ćemo da vidimo kako je sjeme zakupano tijekom mračnih doba, a onda na kraju mračnih doba taj život počinje se manifestirati pod luteranskim pokretom. A to je samo malo života što se izbilo iz zemlje. To nije punina, ali to je život Kristov koji počinje svoju manifestaciju u luteranskom pokretu, koji je naučavao da su pravednici spašeni vjerom. I onda biljka raste. Kako je Veslijev pokret donio više riječi? Oni su vjerovali da je pravednik spašen vjerom, ali shvatili su da postoji drugo djelo milosti kojim vjernik može biti posvećen od želje za grijehom. I ta mala biljka je rasla i onda je došao Pentekost koji nas je donio do vrha i do formiranja sjemena. I kad je Pentekost počeo, svi su oni mislili da je to bilo konačna obnova svega, ali to je zapravo bila samo ljudska klas koji drži zrno, sjeme. Sjeme je riječ. Tako, Pentekost je formirao mjesto na koje može doći riječ i biti manifestirana i objavljena, ali to nije bila riječ. Ali onda u vrijeme žetve poruka otvara sedam pečata i otkriva Krista u nadprirodnoj službi i onda pismo slijeva, vi možete to pročitati, Marko 4.28-29, ta nadprirodna služba se manifestirala da prikaže kako to izgleda kad vidite potpuno zrelo zrno sjeme, zrelo sjeme kad je ono prikazano. I to je povezano sa Levičanima kad mi govorimo o prinosu prvog snopa. Ali kad govorimo o vremenu žetve, jer ne možemo žeti dok se žito ne duplicira na kraju, na vrhu. Evo kako to ide u poruci. Abraham govori 1953. Mi smo skoro u vremenu zrna sjemena žetve. To je bio august 1953. A onda u ožujku 1963.
u znaku kraja vremena. On kaže, zar ne vidite da je sada vrijeme sjemena, zrna, vrijeme žetve, stvari za koje je Biblija rekla da će se ispuniti, a onda 65. u knjizi, sjeme neće biti baštinik sa ljudskom klasom. Sada je vrijeme sjemena, nevjestino vrijeme, klas ili ljudska je mrtva, klas ili ljudska se osušila, vrijeme djevičanske riječi i vidimo da stvari idu naprijed. I kao što je bilo vrijeme Isusa iz Nazareta, vjernici su gledali ono što je Bog radio i ispunjavao svoju riječ. Ali crkva, organizirana crkva tog vremena nije o tome znala ništa, zapravo oni su se borili protiv toga. I nažalost, moram reći prijatelji, vrlo slično se dogodilo danas. Bog je ispunjavao pismo, konstantno ispunjava pismo i priprema završiti svoje djelo sa poganima i okrenuti se nazad Židovima. Ali crkva formalna je potpuno nesvjesna što Bog radi. Mi koristimo ovu piramidu da bi vam prikazali nešto. Bog je kroz doba izlio svog duha u 7 crkvenih doba, mjeru za svako doba. Kao što smo vam pokazali malo prije, tako luteranski pokret predstavlja vodu, Veslijev pokret krv, pentekostalni pokret duh. I to su 3 stvari neophodne za rođenje: voda, krv i duh. Razmislite sad malo, prirodno rođenje, voda, krv i duh. I duhovno rođenje treba iste stvari. I sada je Bog kroz Pentekost, kroz Laodiceju, Bog nam je dao sve neophodne stvari za rođenje. A taj krunični kamen koji nedostaje po simbolu iz velike piramide u Egiptu, i kad on dođe, to je sam Krist koji dolazi da okruni sva crkvena doba, i Krist dolazi u formi nevjeste Kristove kroz poruku koja je bila otkrivena da donese pravu crkvu nazad u puninu riječi. Služba koja je došla, ili na služba, proročka služba koja je došla, Bog je rekao, on je rekao da nije poslao Iliju, on je morao poslati Iliju da ne udari cijelu zemlju prokletstvom. Tako to pokazuje gdje je crkva, prijatelji, ona je u teškom stanju. Bog nam je morao poslati proroka sa obnovom riječi da kaže ljudima tko su oni i što su oni u pismu. I to je sama svrha ove serije emisija kroz koje mi prolazimo s vama svaki tjedan, da vam pokažemo, prijatelji, tko ste vi i što ste vi u Kristu, kroz otkrivene tajne koje su nam bile donesene u ovim zadnjim danima, poruku koju je Bog poslao radi vašeg dobra i mog dobra. Evo, šaljem vam proroka Iliju. Za više informacija o današnjoj temi, pišite nam i zatražite DVD Fokusiranje na Božstvo. Na ekranu je prikazana naša adresa. Lima, Ohio 45801 in the USA. Ili nas posjetite na našoj web stranici. Kao i uvijek, možete dobiti i današnji program Objašnjenje Božstva na DVD-u. Molimo vas, javite nam se s vašim mišljenjem o programu ili s temama koje bi željeli da obradimo, kao i sa svjedočanstvom što Bog radi za vas. Hvala vam na pozornosti i neka vas naš Gospod Isus Krist izobilno blagoslovi.